Juniorska momčad malog nogometnog kluba Osijek 031 pobjednik je prvenstva Istočne regije. U finalnoj utakmici Osječani su u Vinkovcima svladali istoimenog domaćina rezultatom 5-2. Strijelci za Vinkovce bili su Pastor i Lončar, a za Osijek 031 Juka, Matić, Damjanović, Makovec i Kovačević. Međutim, obje momčadi stekle su pravo sudjelovanja na završnici državnog prvenstva među 8 najboljih juniorskih sastava Hrvatske. Vinkovčanima će to biti 4. sudjelovanje na završnom turniru u posljednjih 6 godina, a Osijek 031 treće, s tim da je klub iz Slavonske metropole 2011. godine osvojio naslov juniorskog prvaka Hrvatske. U vikendu pred nama na rasporedu je 21. kolo treće Hrvatske nogometne lige Istok. U subotnjem dijelu programa nogometaši Otoka gostuju kod Đakova Kroacije, a Vukovar 1991. u Orijovcu kod Oriolika. Dok je u nedjelju Bedem domaćin Našku, a u Županji će biti odigran županijski derbi između Graničara i Antinske Mladosti. Sve utakmice počinju u 16 sati. Sutra na terenima teniskog kluba Vinkovci počinju kvalifikacije 7. ZABA Kupa, turnira 3. ranga za tenisačice i tenisače do 14 godina starosti. Kvalifikacijski dio protegnut će se do ponedjeljka prije podne, a odmah potom počinje glavni turnir s po 64 sudionika u obje konkurencije. Turnir je međunarodnog karaktera, u Vinkovce stižu talenti iz 20 europskih zemalja, a prijavljena je i igračica iz Tanzanije.